Kako bi sve bilo spremno za održavanje štruklijade, štrudlijade i kestenijade, radovi na rekonstrukciji Marija Goričkog trga su u punom jeku. Koji evo svojom dinamikom ide svaki dan sve više, dobiva oslik kako će to izgledati i planiramo ga 23.10. znači kad imamo i štruklijadu, kestenijadu. Ja vjerujem da će do tog datuma biti gotov. Malo smo sad imali problema sa opločenjem jer nisu sve ploče bile završene, neki 60%, ali evo ja vjerujem da će to izvođač završiti u dogledno vrijeme. Nakon rekonstrukcije, Marija Gorički trg će bez premca postati centar društvenog života u općini. Biće to jedno jako lijepo mjesto za okupljanje i za mlade i za stare, za sve dobi koja jednostavno je u Mariji Gorici. Vi ste zapravo pokazali, koliko znam, da ovdje neće biti neki veliki vodoskok, ali bit će ostali sadržaj. Pa ne patimo od vodoskoka i zašto preslikavati, zašto kopirati uvijek jedne druge. Biće to jedan spoj suvremenog, odnosno nečeg novog i starog, jer znamo da nam je Gorički trg i ova sve zgrade koje jesu u blizini zaštićeno dobro i mislim da ne treba težiti nikakvim vodoskocima. Imamo ih na nekim drugim mjestima. Biće to jedno jako, jako lijepo mjesto i to je bitno da će imati dušu. Uređenjem trga on će dobiti novu vizuru, a manifestacija štruklijada, štrudlijada i kestenijada koju posjećuje tisuće ljudi podignut će se na još veću razinu. Jedanaestog 8. u večernjim satima detonacija je potresla stanovnike Prigorja Brdovečkog. Uskoro nakon nje primijećena je vatra koja je zahvatila obližnju trgovinu. Kako saznajemo iz neslužbenih izvora, navodno se radi o pokušaju pljačke bankomata. Razgovarali smo i sa jednom mještankom Prigorja koja se među prvima našla na mjestu događaja. Noćas nas je probudila jaka eksplozija. Nakon toga sam pozvala 112 i javila sam da je prometna nezgoda. Međutim, dok sam se približila mjestu događaja, vidjela se vatra s jednog dijela dućana gdje je bankomat. Vrlo brzo se to proširilo i eto, na sreću, intervencijom vatrogasaca se riješilo. Još je bilo popraćeno sa puno manjih detonacija unutra, eksplozija. Prestrašili smo se. Usprkos promptnoj reakciji vatrogasaca, plamen je progutao unutrašnjost trgovine, a šteta na inventaru i samoj trgovini je milijunska. Pa, poziv o požaru je došao u 1:37. Prva naša ekipa izašla iz svoje postrojbe u 1:41. Znači, za cirka nekakvih 5 minuta su bili tu. Zatekli smo dućan cijeli u plamenu, znači nije bilo razbuktala faza i cijela akcija gašenja je trajala do blizu 4 sata ujutro. Bilo je 15 vatrogasaca sa 3 vozila iz naše zajednice i došlo je jedno vozilo iz vatrogasne zajednice Marija Gorica. Uglavnom velika eksplozija i poslije toga plamen. Drugo vam ne mrem niš reći, samo da smo u šoku, da je šteta milijunska, da je roba kompletno oštećena, da je objekt oštećen, oprema, sve. Evo, to je jedan od naših zadnjih dućana, najbolje opremljen, namješten s novom opremom, novim policama, novim uređajima. Ne znam kaj reći više. Iako su mještani Prigorje ostali bez svoje trgovine, njeni zaposlenici neće ostati bez svojih radnih mjesta. Neće ostati niko bez radnih mjesta, mi imamo i druga prodajna mjesta i inače nestašica radnika, tu cure koje su tu su kvalitetne, niko i dečki, znači niko ne bi ostao bez radnih mjesta, mi budemo to riješili. Službenih informacija od strane policije uzroku požara još nema. Čekaju se rezultati obavljenog uviđaja od strane kriminalističke policije kao i nadležnog protupožarnog inspektora. U općini Marija Gorica radi se i gradi na sve strane. Upravo se kraju privode radovi na sanaciji klizišta na Bilom Brigu, gdje bi sada trebao zasjeti novi park. Biće to jedan lijepi parkić jer on je gotov. Sad je klizište gotovo, na njemu mislimo nešto sagraditi, ali to još nek ostane u tišini. Ne moramo sve reći što mislimo napraviti. A u drugoj polovici kolovoza započet će i radovi na izgradnji dječjih igrališta. Prvo je na redu ono u Trsteniku. Iza 15. iza Gospe idemo u realizaciju dječjeg igrališta u Trsteniku, pa i mi ćemo sve odraditi, ne možemo sve jednu godinu, niti
jer znamo kakvi su nam proračuni i znamo da smo razvijenosti indeks šestica i da ne možemo ovoga sve baš pokrivati onak kak bi mi to željeli. Nakon što se krene s realizacijom ovog igrališta, već se spremaju ideje oko novog u Svetom križu. Što se tiče igrališta u Svetom križu, također imamo dobru namjeru i pregovaramo oko jednog zemljišta. Ja vjerujem da ćemo ga otkupiti i da ćemo i gore sagraditi dječje igralište. A sve kako bi se djeci i mještanima općine Marija Gorica, kojih je u posljednje vrijeme sve više, osigurao bezbrižan život sa svim potrebnim uvjetima. U prostorima DVD-a Zaprešić održala se još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji Društva Crvenog križa Zagrebačke županije. Akcije su organizirane zbog nestašice krvi ne samo u Zagrebačkoj županiji, nego i na području cijele Republike Hrvatske. Stvarno smo u nestašice krvi, apelira i Petrova, znači Zavod za transfuzijsku medicinu. Jesmo, pa evo, apeliramo opet građanima da se aktiviraju, dalje treba krvi, tako da na svim područjima Republike Hrvatske i drugim zavodima, ne samo ovdje kod nas. Upravo je to bio i razlog zašto se većina građana odlučila na ovaj plemeniti čin. 99. put ću najvjerojatnije dati opet krv, znači počeo sam sa 18 godina, ne znam, evo, da pomognem ljudima. Pa koliko vidim, ja to pogotovo sad u ovo vrijeme, dosta prometnih nesreća ima. Vidio sam opet na televiziji dosta fali krvnih grupa, pa sam naravno došao jer je red na mene. Bude nekome korisno i bolje se osjećam kad dajem krv i drugima je korisno. U prosjeku se na pojedinu akciju darivanja odazove oko 10% redovitih darivatelja krvi. Sve skupa ima aktivnih 800 davatelja na godišnjoj razini. U prosjeku bude po davanju oko 80 darivatelja. Nekad više, nekad manje, sad su godišnji odmori, pa eto, nadamo se, apeliramo građane da aktivno sudjeluju u darivanju. Usprkos ljetu, kada je odaziv manji zbog godišnjih odmora, iz Gradskog društva Crvenog križa Zaprešić zadovoljni su bili odazivom građana. Kako bi povećali sigurnost u prometu, poglavito onih najmlađih, općina Pušća postavlja uzdignute plohe na pješačkim prilazima. Napravljena je uzdignuta ploha kraj grofeka takozvanoga, kako mi volimo reći Pušćani. Ide sljedeća uzdignuta ploha ispred vrtića, ja vjerujem da će to biti kroz nekih mjesec dana. Odlična vijest za najmlađe je izgradnja dječjeg igrališta uz dječji vrtić Bambi. Nekakva pretpostavka naša je da bi trebalo završiti sve do 1.9. najkasnije do 15.9. i vjerujem da će taj dječje igralište biti na korist svim našim vrtićancima. Dječje igralište moći će koristiti i oni koji ne pohađaju vrtić. Ujedno s ove strane će biti van radnog vremena vrtića dozvoljen ulazak i ostalim našim stanovnicima i svim klincima da se igraju i uživaju u novom dječjem parkiću. Biće 3-4 sprave i bit će jedna lijepa sjenica. Dodajmo da je ukupna vrijednost cijelog projekta približno 30.000 eura. Osim što članice udruge Zdenčina 1562. svake srijede izrađuju narodne nošnje, neke od njih vičnije su stvaranju lijepih buketića cvijeća od papira. I to je starinski običaj. Ja radim cvijeće koje se isto nekada davno kod nas pravile su naše mame i bake za svadbe, za krstitke. To je više ovakav oblik bil. I za groblje. Nekad su se radili isto iz papirnatog cvijeća vijenci, nisu se ovako sada. Za ovakvu vrstu zanimacije, a opet korisne rukotvorine, potrebni su krep papir, konac i ljepilo. Danas se umjetno cvijeće od papira ne može svuda naći, pa članice udruge održavaju sjećanje na izradu istog. Trenutno radim samo ružice sada koje ću, ne znam, u vazu ili neke ovako, nešto ovako slično ću napraviti, nevjerovatnije. U stvari to kad počnem raditi, onda malo dobiš mašte, pa onda više napraviš ono kak ti dođe u stvari. Višnjica dodaje da i njezina kćer zna izrađivati cvijeće od papira, ali da nije toliko zainteresirana. Sve što se napravi na radionicama koristi se za tombolu i poklone. S
Svake se godine 11. kolovoza obilježava Dan Svete Klare, zaštitnice medija i istine, utemeljiteljice Franjevačkog reda sestara Klarisa i suvremenice Svetog Franja Asiškog. U zagrebačkom naselju koje je dobilo ime po ovoj svetici svečano je upriličeno 27. klarinje. 27. klarinje u ovom svjetovnom obliku, ali s obzirom da župa broji 655 godina, možemo sa sigurnošću reći dakle, da se 655. put obilježava spomendan imena naše zaštitnice župe Svete Klare Djevice. Ove godine 27. put nakon prošlogodišnje stanke s obzirom na COVID situaciju, s ponosom predstavljamo našu Svetu Klaru. Središnji dio proslave obuhvatio je nastupe nagrađivanih mažoretkinja iz plesnog kluba A Sveta Klara, kao i gostujućih folklornih društava Zajednica hrvatskih kulturno-umjetničkih udruga općine Klinča Sela, KUD Vrhovi Župe Dubran, KUD Lađevčani Lađavec i Posavski zavičajni klub Dervensko kolo Zagreb. Za večeras smo pripremili jedan splet pjesama i plesova koji se zove Tri vijenca zelena i sa tim ćemo večeras nastupiti ovdje. Nadam se da će svima biti dovoljno zanimljivo. Osim u bogatstvu folklornog izričaja, građani i posjetitelji uživali su i u drugim sadržajima. Kroz cijeli dan i cijelu manifestaciju su zapravo sve udruge u Svetoj Klari zajedničkim radom i trudom objedinile i pokušale predstaviti na pravi način, odnosno predstaviti svoj rad i djelovanje. Pripreme su krenule mjesec dana prije, a višednevna je manifestacija, organizatori ističu, privukla jednak broj ljudi kao i prije pandemije. Proslava Klarinja obnovljena je prije 27 godina s ciljem da se očuva turopoljska tradicija. Projekt Bezbrižni dani gradskog ogranka Udruge dragovoljaca Domovinskog rata grada Zaprešića predstavljen je u općini Jakovlje. Kroz projekt osposobit će se i zaposliti 4 osobe koje će se zatim kompetentno moći baviti pružanjem socijalnih usluga i tako doprinijeti razvoju zajednice. Ovo je jedan specifičan projekat od sredstava koje su nam namijenjeno. Kupili smo osobno vozilo koje će biti upotrebljeno za prijevoz potrebitih. Ovaj projekt namijenjen je starijoj skupini ljudi, znači to su ljudi stariji od 65 godina i unutar projekta će se zaposliti 3 gerontodomaćice, jedna njegovateljica koja će brinuti za 13 starijih korisnika. Cilj projekta je pružanje podrške procesu deinstitucionalizacije i podizanje svijesti javnosti o istome, unapređenje kvalitete te razvoj i širenje izvan institucionalnih socijalnih usluga. Odnosno, na ovaj način starije osobe dobit će potrebne usluge kao primjerice u većim urbanim sredinama. I na tim urbanim aglomeracijama, dakle koje obuhvaćaju i okolne ruralne krajeve, se nastoji ujednačiti obzirom da su gradovi češće imaju kvalitetniju, imaju dakle institucije koje se brinu o starijima i nemoćnima, međutim u ruralnim krajevima je to puno teže napraviti jedan dom budući da je stanovništvo dosta raspršeno. Projekt će se provoditi u trajanju od 2 godine, a njegova ukupna vrijednost iznosi nešto preko 1.600.000 kuna. U muzeju Ivanićgrada održala se treća po redu ljetna arheološka radionica. Nakon što su obradili razdoblja prapovijesti i antike, polaznici su zajedno sa studenticom arheologije i muzeologije učili o srednjem vijeku. Pričat ćemo o početku srednjeg vijeka, o hrvatskoj rano srednjovjekovnoj državi. Na to ćemo se najviše fokusirati jer mislim da je to dosta zanimljivo za djecu. Nakon toga ćemo navesti nekoliko arheoloških nalazišta i lokaliteta srednjeg vijeka u Hrvatskoj. Fokusirat ćemo se na recimo Čazmu i Ivanić, s obzirom da su nama tu u blizini, odnosno i živimo u Ivaniću, i spomenut ćemo zapravo kraj srednjeg vijeka i onda malo o Glagoljici, nešto više. Naša je sugovornica u predavanje uključila i kviz od 5 pitanja. Na radionicu je došao i Andrija. Naime, ovaj je kreativan i samouk dječak bio i na radionici o prapovijesti. Tada mu se najviše svidio praktični rad. Na prvoj radionici mi je bilo zanimljivo jer sam sa friendom ili sa prijateljem, kako god, smo radili na mola. Radili smo čovječuljke i radili smo spužba boba. Ovaj su put polaznici radionice u parku ispred muzeja ispisivali svoja imena na glagoljici, i to na papiru, ali i na glinenim pločama. Mislim da se djeci dosta sviđa, bili su sa nama i neki od roditelja koji su dosta zadovoljni, sretni su jer imaju
nešto na što mogu odvesti djecu, što je povezano s kulturom i slično tome. S obzirom na to da su mališani, ali i roditelji pokazali velik interes za ovakvim sadržajima, muzej će nastojati i u budućnosti organizirati arheološke radionice. Nogometni klub Top iz Kerestinca proslavio je svoj veliki jubilej, 60 godina postojanja kluba. Veliko slavlje bilo je i pravi povod za veliko nogometni turnir koji je u Kerestincu održan tijekom subote i nedjelje. U dva dana nastupilo je 7 nogometnih ekipa, od kojih je čak 4 četvrtoligaša. Stvarno dobar jedan turnir, sve tu lokalne ekipe iz naše okolice, ono vidite da je dobra posjećenost, tako da stvarno dosta na visokom nivou. Za ovaj klub osim velike obljetnice ima i dodatnih razloga za slavlje. U prošloj su se sezoni temeljem dobrog plasmana u jedinstvenoj županijskoj ligi plasirali u viši rang, a nema straha ni za budućnost kluba jer su okupili talentirane mlade nogometaše pred kojima je, kažu, dobra budućnost. Seniorska ekipa predvođena novim trenerom Jakopecom također je dobila nove perspektivne članove. Ja sam došao tu negdje sredinom proljetnog dijela prvenstva. Jedan trener koji je bio pre mene isto napravio jako dobar rezultat sa tim dečkima. Ja sam to naslijedio i velim uspješno smo zacrtani naš cilj priveli kraju, a to je plasman u četvrtu ligu. Jako smo pomladili momčad. Startali smo sa pripremama tamo 22.7. Pripreme su u punom tijeku, imamo mali problem se, dosta dečko još odsutno po moru, ali počeli smo se polako ekipirati, svakim danom je sve više i veselimo se početku prvenstva. Trenutno ima 7 kategorija mlađih ekipa plus seniorska momčad. Prošle godine, odnosno ove godine, smo ušli u viši rang sa jednom vrlo mladom ekipom, perspektivnom, i sa našim trenerom, našim dugogodišnjim igračem. Nadamo se dobrim rezultatima kao što su i do sad bili. Dodajmo i to kako su u polufinalu snage odmjerili NK Sava Strmec i domaćin NK Top te NK Samobor i NK Novaki. U finalnoj utakmici turnir su osvojili NK Sava Strmec nakon 2 obranjena 11 terca protiv četvrtoligaša NK Samobora. U novu sezonu nogometni klub Inter kreće s novim trenerom. Nakon što se Ilija Lončarević oprostio s ekipom, na trenerske klupe zasjeo je Mirko Labrović, trener s dugogodišnjom karijerom. Do sad je trenirao između ostalog Šibenik, Solin i Rude, a sada će svoju sreću okušati i u zaprešićkom Interu. Moram kazati da sam izuzetno počašćen što sam dobio priliku da radim u ovako organiziranom klubu koji ima jednu strašnu tradiciju. To je jedan dodatni motiv za mene kao trenera koji već iza sebe ima puno utakmice kroz drugu ligu. Novog trenera dočekala je i nova pomlađena ekipa koja se sada uigrava kako bi spremno dočekala svoje prve protivnike u prvenstvu, Kroaciju Zmijavce. Labrović kaže da je to kvalitetna momčad, a s nekim od njih je imao i prilike surađivati. Sam zadovoljan pristupom, odnosom igrača kroz trening. Pokušali smo napraviti sve da što prije uigramo udarnu postavu. Tu ima puno mladih igrača, puno je novih igrača ove godine u postavi Intera, tako da to nikako nije lagan zadatak. U drugoj ligi trenutno su pri vrhu Varaždin i Sesvete. Labrović se nada kako bi do kraja prvenstva i ova momčad mogla parirati njima, ako ne i prestići ih te se ponovo vratiti u prvu ligu. Naravno, treba vjerovati da će biti iznenađenja, da će neka momčad na koju niko možda ne računa u ovom trenutku biti onaj dark horse koji će možda pomutiti račune onima koji sebe vide gore visoko. Naš cilj definitivno je u stvaranje mladih igrača, stvaranje kvalitetne dobre igre. Kako će se prvenstvo odvijati i hoće li se Inter ponovo vratiti u društvo prvoligaša gdje je proveo 23 sezone, preostaje nam vidjeti, a već prva utakmica protiv Kroacija Zmijavca zapisana je 13. kolovoza.